Zahvaljujem potpredsjedniče Sabora, uvaženi državni tajniče sa suradnicima. Već i uvodno u vašem izlaganju po pitanju ovoga zakona, a zapravo i u izlaganjima klubova čuli smo dosta toga o zakonu i dosta toga je već detaljno izrečeno i elaborirano. Ja bih samo podsjetio da smo i prošli tjedan u saborskoj proceduri imali 3 zakona, odnosno Zakon o otocima, Zakon o brdsko-planinskim područjima i Zakon o potpomognutim područjima kojima je zapravo bio jedan jedinstveni cilj na tim područjima potaknuti prije svega demografski, gospodarski i socijalni razvoj, odnosno kretanja u pozitivnome smjeru. Ponovo ću kao i svaki put naglasiti demografska kretanja jer mislim da su ona glavni okidač i pokretač svih drugih kretanja i u pozitivnom i u negativnome smjeru. Također svjedoci smo bili da i svi dosadašnji napori kroz određene zakonske okvire, kroz određene mjere nisu puno učinili, odnosno da su sva ta kretanja uglavnom imala jedan kontinuirani pad i jedan negativni predznak i da su s vremenom postojale sve veće i veće razlike između osobito jedinica lokalne samouprave na potpomognutim i na onim razvijenim područjima. I u raspravi prošli tjedan oko svih tih zakona mogli smo čuti niz mišljenja, kritika, prijedloga, kako pozitivnih tako i onih negativnih, pa između ostalog ove najčešći negativni su bili da sa ovim zakonima donosimo samo jedan zakonski okvir, ali bez konkretnih mjera. I evo danas je pred nama Zakon o stambenom zbrinjavanju na potpomognutim područjima, ne samo jedna mjera nego zapravo kompletno zakonsko rješenje kojim zapravo kao rezultat bi trebao imati povratak, ostanak i naseljavanje na upravo takvim područjima. Da li je ovo idealno zakonsko rješenje, da li je to idealan zakonski prijedlog, vjerojatno nije. Čuli smo i danas niz prijedloga, ali podsjetit ću da se nalazimo između 2 čitanja i da se još uvijek ti prijedlozi mogu ili ne moraju uvažiti. Ovo je jedan korak u dobrom smjeru, jedan dio mozaika, zapravo jedne slagalice, mjera koje bi, ja se nadam, konačno mogle na ove živote vratiti život, vratiti ljude, ali kao što sam i govorio kad smo govorili o brdsko-planinskim područjima, smatram da ove mjere moraju biti izrazito konkretne, budući da i na drugim područjima koje su, možemo to tako reći, puno privlačnije za život, puno prihvatljivije, nailazimo na određene probleme i poteškoće, osobito kod zadržavanja određenih deficitarnih kadrova, odnosno zanimanja. Spomenut ću samo liječnike i liječničku struku, tako da i ove mjere, odnosno poticaji na ovim područjima moraju biti uistinu konkretni i prihvatljivi da se ljudi ipak odluče na ovakvim područjima zasnivati i obitelji, ali i radni odnos. Jednako tako spomenuo bi da možda ovakav modus bi trebalo proširiti na cijelu Republiku Hrvatsku, osobito u onim područjima gdje dolazi do manjka određenih zanimanja, pa pronaći možda modus da i na tim područjima kroz određeno poticanje zadržavanja deficitarnih kadrova nađemo slična rješenja. Naravno da ona sama po sebi neće biti dovoljna, još ću jednom ponoviti, ali uz zaposlenje, stambeno zbrinjavanje je zapravo jedan od osnovnih čimbenika ostanka i života na svim područjima, ne samo na potpomognutim područjima, brdsko-planinskim ili na otocima. Kao što i vidimo u samom zakonskom prijedlogu, niz je modela koji ovaj zakon nudi, od najma kuća, stanova u državnom vlasništvu pa sve do darovanja zemljišta ili materijala. I osobno smatram da je ovo jedna dobra mjera. Toplo se nadam da će ona ići u jednom pozitivnom smjeru i da će zapravo zaustaviti dosadašnja negativna kretanja i dosadašnje negativne prakse koje su dosadašnja zakonska rješenja imala. Naravno da ga pozdravljam i da smatram da uz kvalitetan program održivoga razvoja na ovim područjima može biti jedan veliki plus, jedan veliki pomak prema jednom boljem životu na ovakvim područjima. Hvala lijepo.